odgovara bilo koji datum. Znači, kad god se oni odluče, mi smo za izbore spremni i što prije izađemo na izbore, to bolje. To bolje radi hrvatskih građana. Ja sam već jedan put rekao, vrijeme da se vladajući odmore, bar na 4 godine, a i krajnje vrijeme da se malo i hrvatski narod odmori od njih. Jer nisu baš nešto dobra donijeli hrvatskom narodu u zadnjih 8 godina. Puno je tu bilo krivih poteza, jako puno korupcije, neprirodnih koalicija, gubitak 10% stanovništva, rast inflacije, znači niz jako loših katastrofalnih mjera i zato mislim da će biti dobro da što prije izađemo na te izbore. Kada očekujete da će ti izbori biti sada u ovoj matematici? Pa hoće li biti to krajem travnja, početkom svibnja, nama je stvarno manje bitno. Zajedno sa koalicijskim partnerima ćemo sljedeći tjedan predstaviti našeg kandidata za premijera i mislimo da ćemo upravo mi imati tu osobu koja će zajedno sa cijelom koalicijom biti prava alternativa vladajućoj većini. Da, može i komentar još na informaciju koja je došla, dakle, povjerenstvo za odlučivanje sukoba interesa vezano uz Marko Miljeća i poruku koje je slao čelnik Hrvatskih šuma, kažu da nisu pronašli ništa što bi ukazivalo da on pica na zapošljavanje. To vic godine ili što? Pa to samo pokazuje kako i to povjerenstvo funkcionira i to samo još jedanput pokazuje da su vladajući stavili svoje šape na sve institucije. Od DORH-a, USKOK-a, pa evo i ja bih rekao manje bitno povjerenstva za sukob interesa, znači vidljivo je iz aviona da se pokušalo i uspjelo nekoga uposliti, da se za nekoga urgiralo, no očigledno u ovoj državi, kao što sam rekao, zakon ne vrijede za sve, ali to ćemo promijeniti nakon ovih izbora.